Što se događa s našim svijetom? Osjećamo se kao da se sve raspada, svi lude i da idemo prema neizbježnoj nesreći koja će srušiti društvo. Nacije su u ratu s redovitim prijetnjama nuklearnim oružjem. Bliski istok bi u bilo kojem trenutku mogao eksplodirati u sukob velikih razmjera. SAD su duboko podijeljene, političarima i vođama se ne može vjerovati, mediji su pristrani i guraju vlastitu agendu, govore nam da se klima mijenja, zbog čega svjedočimo jednoj prirodnoj katastrofi za drugom i nekako je na nama da to popravimo. Ljudi se više ne brinu jedni o drugima kao što su marili prije, mržnja, kriminal i nasilje su rašireni, obitelji se raspadaju, brakovi ne traju, iskrene veze je teško pronaći, promiskuitet je postao normalan, žene pokušavaju biti muškarci, muškarci pokušavaju biti žene, djeca nisu samo u opasnosti, love ih izopačeni grabežljivci koji se skrivaju na očigled svih. Djeca odrastaju zbunjena, buntovna i ovisna o društvenim mrežama. Anksioznost i depresija danas su obuzele više ljudi nego ikad u novijoj povijesti, no većina ne zna kako se osloboditi i toliko ih je svakodnevno u boli i patnji pod teretom raka, bolesti i oboljenja. I problemi se samo nastavljaju i nastavljaju. Je li ovo normalno? Je li to tako kako bi trebalo biti? Hoće li stvari krenuti na bolje? Može li itko zapravo riješiti probleme koji osakačuju društvo? Ili će se svijet jednostavno srušiti i izgorjeti, a svi mi ćemo ostati zarobljeni unutra? Ako si postavljate ovakva pitanja, niste ludi, niste sami i imate pravo biti zabrinuti. Svijet se raspada, ali postoje odgovori. Postoji bolja budućnost kojoj se možete radovati i postoji pravo rješenje za probleme koje vidimo oko sebe, a koje će vam promijeniti život ako djelujete u skladu s njim. Dakle, prijeđimo na stvar. Svijet je slomljen jer je čovječanstvo odbacilo onoga koji nas je stvorio i dizajnirao svijet u kojem živimo. Opisujući opće stanje čovječanstva, Biblija kaže da su svi zajedno postali beskorisni. Nema nikoga tko čini dobro, nema ni jednoga. Noge su im brze da prolijevaju krv, uništenje i bijeda su na njihovim putovima i puta mira nisu upoznali. Nema straha Božjega pred njihovim očima. Također nam je rečeno da je Sotona, đavao, prevario cijeli svijet. Čovječanstvo se okrenulo od svog stvoritelja. Kao rezultat toga, ljudska sebičnost, ponos, požuda i pohlepa doveli su do bijede i uništenja. Razmislite o tome. Kad bi svi ljudi i narodi razumjeli i poštivali Božji standard dobra i zla, čuvali bi njegovih 10 zapovjedi. Samo to bi radikalno promijenilo cijeli svijet. To bi zaustavilo ubojstva, nasilje, preljub, laži, krađe i vjersku zbrku. Kad bi svi ljudi i narodi razumjeli zašto nas je Bog stvorio i koja je naša svrha u životu, imali bi smisao i ispunjenje. Ne bi bili zbunjeni, izgubljeni i beznadežni. Kad bi svi ljudi i narodi razumjeli put do mira i hodali njime, ne bi bilo rata u Ukrajini, bombi bačenih u Iranu, rakete lansirane na Izrael i genocid u Africi. Kad bi svi ljudi bili poučeni i prihvatili Božji plan za obitelj i odgovarajuće uloge muškaraca i žena, iskusili bi veću ljubav, zajedništvo i sreću u domu. Kad bi svi ljudi naučili i slijedili biblijske principe prehrane i zdravlja, pronašli bi iscijeljenje i blagostanje i fizički i mentalno. Kad bi svi ljudi bili naučeni Božjim putovima, kad bi im se pokazalo kako odabrati poniznost umjesto ponosa, velikodušnost iznad pohlepe, odlazna zabrinutost zbog sebičnosti i istinu nad lažima, tada bi naš svijet konačno mogao postati svijet kakav bismo svi željeli imati. To bi zaista postalo mjesto mira, jednakosti, pravde i radosti. U konačnici, Božji biblijski principi se krše. I to je korijen svih naših problema. Dobra je vijest da ovo neće trajati vječno. Bog ima plan, ima rješenje. Rješenje je poučavati i provoditi istinska biblijska načela diljem svijeta. I upravo će se to dogoditi kada se Isus Krist vrati na zemlju da preuzme vlast i uspostavi svoju jedinstvenu svjetsku vladajuću vladu. Biblija to naziva kraljevstvom Božjim. Ovo je evanđelje kraljevstva Božjega. Prorok Izaija je prorekao ovo kraljevstvo govoreći: jer nam se dijete rodilo, sin nam je dan i vlada će biti na njegovim ramenima. Povećanju njegove vladavine i miru neće biti kraja. Na prijestolju Davidovom i nad njegovim kraljevstvom, da ga uredi i utvrdi sudom i pravdom od sada pa nadalje pa zauvijek. Da, Isus Krist će se vratiti kako bi riješio probleme koji osakačuju društvo. On će biti kralj nad cijelom zemljom. On je knez mira, kralj kraljeva i gospodar gospodara. Njegov povratak započet će vremena obnove svega. To će biti vrijeme kada će svi narodi položiti oružje i prestati se boriti.
U Izaiji 2, stihu 4 piše: prekovat će svoje mačeve u plugove, a svoja koplja u srpove. Narodi neće dizati mač protiv naroda, niti će se više učiti ratovati. Bit će to vrijeme iscijeljenja. Slijepi će vidjeti, gluhi će čuti, hromi će skakati. Bit će to vrijeme blagostanja i obilja. Bit će to vrijeme kada će zemlja biti puna spoznaje Gospodina, kao što vode prekrivaju more. I bit će to vrijeme kada će ljudi iz svih naroda ići u Jeruzalem da uče Božje zakone. Mnogi će doći i reći: dođite, pođimo na goru Gospodnju, u dom Boga Jakovljeva. On će nas naučiti svojim putovima i mi ćemo hoditi njegovim stazama. Jer će iz Siona izaći zakon i riječ Gospodnja iz Jeruzalema. A ovo je samo mali uvid u nevjerojatnu budućnost koju je Bog pripremio za naš svijet. U Jeremiji 29, stihu 11 piše: jer ja znam misli koje mislim o vama, govori Gospodin, misli o miru, a ne o zlu, da ti dam budućnost i nadu. Ovo je nešto u što se možete nadati i čemu se možete radovati. Isusov povratak i uspostava njegova kraljevstva jedino je rješenje za naše probleme. To će se dogoditi. A sada, evo jedne od najdubljih istina koje možda nikada niste čuli. Možete biti tamo i aktivno sudjelovati u rješavanju problema našeg slomljenog svijeta. Bog sada poziva ljude da se pripreme za tu budućnost, naučiti njegov način života i pomoći u izgradnji boljeg svijeta. On radi s pojedincima koji će vladati uz Isusa Krista u budućem Božjem kraljevstvu. Govoreći o vjernim kršćanima, Otkrivenje 20, stih 4 kaže: i vidjeh prijestolja i one koji sjede na njima. I povjeren im je bio sud i živjeli su i kraljevali s Kristom 1000 godina. Pa što možete učiniti? Djelujte sada na temelju ove istine. Živite danas na Božji način. Izgradite istinski odnos s istinskim Bogom, već sada proučavajući njegovu riječ, klanjajući mu se na način na koji nas on upućuje i pokoravajući se njegovoj volji. Bog, govoreći svom narodu u ropstvu, rekao im je: tada ćete me zazvati i otići i moliti mi se, i slušat ću te, i tražit ćete me, i naći ćete mene, kada me tražiš svim srcem svojim. Tada ćete me naći, govori Gospodin. Prigrlite put života kojim nam Bog zapovijeda da živimo. Posebno nas 10 zapovjedi uče kako ljubiti Boga i kako ljubiti bližnjega. Apostol Ivan je napisao: po ovome znamo da ga poznajemo ako čuvamo njegove zapovjedi. Tko kaže da ga poznaje, a ne drži se njegovih zapovjedi, lažac je i istine nema u njemu. Ali tko drži njegovu riječ, uistinu je ljubav Božja u njemu savršena. I kasnije u istoj poslanici piše: jer ovo je ljubav Božja, da vršimo njegove zapovjedi, a njegove zapovjedi nisu teške. U konačnici, ako ga tražimo svim srcem, upoznajemo ga, njegov način života i činimo stvarne promjene, možemo biti dio njegova kraljevstva i vladati uz Isusa Krista kako bismo popravili ovaj svijet. Dakle, ako vidite zlo u našem svijetu, ako vas uznemirava korupcija i perverzija, ako gledate kako se društvo raspada i umorni ste od toga, niste sami. Postoje i drugi poput vas. Ne morate sami prolaziti kroz to. U poslanici Rimljanima Bog je nadahnuo apostola Pavla da napiše: zar ne znate što pismo govori o Iliji, kako on tuži Boga protiv Izraela, govoreći: Gospodine, ubili su tvoje proroke i srušili tvoje žrtvenike, i ja sam ostao sam, a oni traže i moj život. Ali što mu govori božanski odgovor? Sačuvao sam za sebe 7000 ljudi koji nisu poklonili koljena Baalu. Čak i tada, u ovom sadašnjem vremenu, postoji ostatak prema izboru milosti. Postoji ostatak danas, ljudi koji vide što se danas događa, kao i vi, koji biraju drugačiji put. Pred nama je uistinu uzbudljiva, nagrađujuća i nevjerojatna budućnost. Ne želite propustiti. Zato se ne prepuštajte tami, ne odustajte od nade i ne hodajte ovim putem sami. Postoji istina, postoji nada i postoji budućnost za koju vrijedi živjeti. A ako želite saznati više o tome što dolazi, pogledajte ovaj video o Kraljevstvu Božjem.